Dobar dan i dobro nam došli u najbolje moguće društvo za poslijepodnevnu kavicu. S nama su danas dva prekrasna gospodina, dva velika znanstvenika. Odmah do mene gospodin akademik Nenad Vekarić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Srdačno ste ih pozdravili i sigurna sam da će ova kavica koju piju doma uz nas biti u tek. Gospodin Marinko Marić, doktor znanosti također, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa na pozivu. Ono što je mene danas fasciniralo kad sam upoznavala čitajući naše goste današnje je kako jedan menadžer u pomorstvu zapravo dođe do demografskih titula doktora znanosti i kako jedan akademik zapravo može u tome sudjelovati. Jedna simpatična priča, a i vi ste akademiče pravnik zapravo po struci i povjesničar. Kako se dogodila ta ljubav prema povijesti? Kako je krenulo? Zanimljivo je da su povijesni demografi u Hrvatskoj vrlo često izvan svojih osnovnih struka. Čak idu i prema kemiji, biokemiji i tako dalje. Povijesti medicine. To je očigledno jedna grana koja privlači širi krug ljudi, a možda čak i ponajmanje povjesničara. Da, gotovo u pravilu izgleda da ipak nisu samo povjesničari. Tako je. Što se tiče demografije. Vi ste mi otkrili tajnu da je zapravo iz hobija sve nekako krenulo. Tako je. Moja priča je možda malo neobičnija. Kao što ste rekli, završio sam neki drugi fakultet. Međutim, sve nas u nekom trenutku naše životne dobi zagolica naše podrijetlo, naše prezime, odakle smo, ko su bili naši preci, gdje su živjeli, gdje su migrirali. Tako sam se ja zadnjih 15 godina iz hobija, kao što ste napomenuli, bavio istraživanjem moga prezimena. Vlastitog podrijetla. Vlastitog podrijetla, jer to nas sve najviše zanima. Svi volimo svoje ime i svoje prezime. U tom mom istraživanju putovi su me vodili na razne strane i na razne načine. U tim mojim traženjima i istraživanja, evo, rekao bih da sam imao sreću naići ili susresti akademika Vekarića, po najvećeg autoriteta za to područje, pogotovo na području Dubrovnika i toga dijela naše Hrvatske. Tako da sam ja malo pomalo sve dublje i dublje ulazio u to. To mi je jedna zaraza. Ukopali ste se i više nema van. Tako je. Što bi Džiboni rekao, da sam znao, drugi puta ću pametnije. Znači, da sam ja znao kad sam krenuo u istraživanje moje doktorske radnje, koji je to posao, koji je to rudarski posao. Znači, 2 godine sam ja samo unosio iz matica starih, crkvenih matica, kršteni, vjenčani, umrli, unosio sam te podatke u računalo. Tek nakon 2 godine kad sam napravio, formirao tu svoju bazu, tek je onda u biti krenula prava priča. Da se vratim samo jedan korak unatrag. Znači, upoznavši gospodina akademika, gospodina Vekarića, naša suradnja je krenula oko tih zajedničkih tema. I prije 6-7 godina u Dubrovniku se otvorio doktorski studij povijest stanovništva. I kaže akademik Vekarić Marinko, evo, ovo je ono o čemu smo mi pričali. Ja kažem, ali nemam ja baš nešto ambicija nastavlja školu, ni pomorstvo, ni ekonomiju, ni bilo koji, neko drugo, ali taj hobi mi se pretvorio u jedno zanimanje i vjerujte mi da je to, osim kad sam se oženio, kad sam birao životnu partnericu. Jeste joj prokopali podrijetlo. Naravno. Najljepša i najveća odluka koju sam donio u mom životu. I evo, u istinu sam sretan i zadovoljan da sam krenuo tim putem. To je jedan prekrasna vrsta posla. Kad nešto volite pa se onda time bavite, u istinu nešto doista prekrasno. Ovaj studij povijesti stanovništva akademiče je očito, ako ovako o njemu svi pričaju, onda ste vi napravili pravu stvar. Pa mislim da je taj studij povijest stanovništva jedna lijepa priča. Do sad je doktoriralo 10... Ovdje imamo i zapravo plod rada 10. Tako je. Jesu sva gospoda, nema dama među njima. Ne, naprotiv, ovdje od 4 knjige koje vidite, jedino je Marinko Marić, gospodin, sve ostalo su dama. Kako sam dobro postavila ovo pitanje, kao da sam znala, a nisam. Naime, upravo te knjige koje možete ovdje vidjeti su zapravo dokaz u kvaliteti tih doktorskih disertacija. Dakle, uspjela se stvoriti jedna vrlo dobra atmosfera na tom studiju, vrlo poticajna, tako da se zapravo taj istraživački posao je uspio stvoriti jednu skupinu koja, to je onda kao kad
zapravo upalite onaj robotić, pa onda on sam počne ići. Dakle, kao mlin koji se, ne zaustavlja se, jel? Pogonska nekakva motor, recimo tako to tako. Tako je. Tako da su se svi zarazili tim virusom, a da bi možda gledatelji mogli shvatiti kakav je to virus i kakav je ovo posao koji mi radimo, koji je zaista jedan prekrasan posao. A ja mislim da je, malo ću vas oprostiti, mi prekinuti, htjela bih samo reći da ako koliko god je on prekrasan, vi ste u njemu i znate ga, ali mislim da nema nikoga kome to nije zanimljivo i koga ne golica zapravo samo ono, barem njegovo vlastito podrijetlo. Da, ali ono da bi mogli shvatiti koliko je to zanimljiv posao, zapravo nije lako nekome sa strane. Da, rudarenje. Nekome sa strane. Neko sa strane kad vidi, kada se vidi kako uništite one podatke, pa kako možeš to, to ti je dosadno. Međutim, najbolje vam je vidjeti naše supruge koje, kada vam nešto govore, a vi ih gledate, a ne vidite ih, i onda su one nezadovoljne što ih vi ne vidite, čujete ih, ali ih ne čujete, i tu se stvara čitav jedan koloplet raznih sociološki fenomen odnosa, jedan. koji pokazuje koliko ste vi zapravo u jednom filmu i koliko ste zaneseni u toj jednoj stvari, a to je zapravo preduvjet da bi, taj posao bio dobro napravljen. Bez toga posao neće biti dobar. Neće biti dobar, ali koliko je dobar svjedoči, evo samo ovdje imamo puno, puno stranica znanstvenih radova i doktorskih disertacija koje su svjedoci zapravo ovog teškog rudarskog posla koji vas toliko beskrajno veseli. Jeste li našli nešto zanimljivo kopajući po vlastitoj prošlosti i vlastitom rodoslovnom stablu? Našao sam puno toga zanimljivoga. Između ostalih, znači, nažalost, materijalnih dokaza nema puno. Jer ratovi, razno razne nedaće i nesreće koje se događale na tom području u Dubrovačkom zaleđu koje sam ja u ovom slučaju obrađivao, odakle je i moje podrijetlo, znači te crkvene matice kao najkvalitetnija vrela za povijesnu demografiju, nažalost, nisu sačuvana. Međutim, jedan izvor, jedno vrelo vas vodi na nešto drugo, tako da se onda prelinkate isto kao kad dođete na internet, pa kliknete na jedan link, pa vas odvede na dalje. Tako sam ja u međuvremenu saznao nešto što čak nisu znali ni moji ovi bliži, rekao bi preci, da su dvojica djedova, odnosno od moga djeda i sa majčine i sa tatine strane, da su obojica otišla, rekao bih, u bijeli svijet. Obojica su otišla u Ameriku, jedan se nije nikad vratio, ostao je u Americi, to su te migracije koje su bile početkom 20. stoljeća, a za drugoga sam do sada uspio samo saznati da je otišao u Ameriku, znači te podatke imam i imam podatak da je poginuo na ruskom frontu u Prvom svjetskom ratu. Nažalost, još nisam uspio, kopam po arhivima od Beča, austrijskim arhivima, da uđem utrag što je bilo sa njim, tako da sam otvorio jednu i obiteljsku priču sa tim mojim istraživanjima. Oni to nisu znali. Otišao je u rat i nije se vratio. To je sve što su... Da, i tu je stalo. I tu je stalo. Zapravo niko nije kopao dalje, niko nije tražio dalje. Točno. A i kako bi? A i kako u ona vremena, da. U ona vremena, danas je internet i ove računalne tehnologije. Danas je puno toga digitalizirano i o tome ponešto nam možete reći, jel da? O toj digitalizaciji. Da. Doduše, mi kopamo uglavnom ipak po ovim starim... Po ovim šuškavim. Prašnjavim. Šuškavim dokumentima, da. Tako da... Izvori za te naše za povijest stanovništva, zapravo ne možete ih baš previše naći na internetu, osim ovih najnovijih koji se tiču iseljavanja i tako dalje. Međutim, ove stare podatke tražite u drugim izvorima, a pogotovo, recimo, što je slučaj sa Bosnom i Hercegovinom, odnosno Ravnom koje je Marinko proučavao, gdje su te knjige, nažalost, uništene, gdje je uopće stanje izvora puno lošije nego što je, recimo, u Hrvatskoj, a posebno lošije nego što je to, recimo, u Dubrovačkoj Republici, gdje je administracija bila jako dobra i ostavila vrlo velik broj izvora. Tako da je taj posao znatno teži. I da biste vi rekonstruirali stanovništvo, morate koristiti razne metode da biste i procijenili, i utvrdili i došli uopće do nekih opipljivih stvari da biste mogli rekonstruirati prošlost. Da, ovdje ćemo pokazati našim gledateljima ono što je vas zapravo obojicu danas dovelo u naš studio. A to je nešto što ćemo večeras predstaviti široj javnosti, je li tako? U Zagrebu. U Zagrebu, tako je, već smo predstavljali i u Ravnom, i u Dubrovniku. I sad je na redu Zagreb. Događanje počinje kada, gdje?
Znači, večeras Klub znanstvenika Hrvatskog kulturnog društva Napredak Zagreb organizira predstavljanje te knjige, znači knjige Stanovništvo Popova u Hercegovini, koja je u osnovi bila moja doktorska disertacija koju smo, akademik Vekarić i ja, malo prilagodili širem čitateljstvu i što je rezultiralo tom knjigom u izdanju Zavoda za povijesne znanosti HAZU-a u Dubrovniku, kojega je gospodin Vekarić ravnatelj. I evo večeras smo došli na poziv mojih kolega i prijatelja. Došli smo i u Zagreb prezentirati tu knjigu velikom dijelu zagrebačkog stanovništva koje potječe iz tih krajeva. Predstavljanje je u 19 sati u Napretkovu kulturnom centru u Bogovićevu 1, a evo, rekao bih da smo uspjeli i naći najeminentnije predstavljače. Upravo to sam bih htjela pitati. Tko će nama sve govoriti? Naravno, tu je neizostavan akademik Vekarić, zatim profesor doktor znanosti Anđelko Akrap, ponajbolji naš hrvatski demograf, zatim profesor doktor Ivo Lučić sa Instituta za povijest i docent doktor znanosti Nino Raspudić sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Eminentna imena, nadam se i dobrom posjetu, jer je ovo zaista tema koja zanima ne nužno samo ravnjake, se tako zovu. Tako je. Ili popovci. Ili popovci, da. Nego zapravo može biti jedan trigger, recimo to tako na hrvatskom, trigger koji će zapravo puno ljudi potaknuti da počnu kopati i čitati knjige, barem onih ljudi koji su već kopali. Pa, vi ćete nastaviti kopati. Da. Pa, ako dopustite samo sad nastavno na to što ste vi rekli, knjiga je dobro se popularizirala, rekao bi. Znači, puno ljudi je čulo za nju, tako da vrlo često, da neću reći svaki tjedan ili ne znam nije, ali vrlo često imam upita, pogotovo od naših iseljenika iz Amerike, iz Australije, koje zanima, koji su o tome nešto čuli, koji žele. Nekako njih više tog lica podrijetlo nego možda nas koji smo tu. Njima to fali, taj nekakav... Da, ja mislim da su oni samo možda nešto spremni se upustiti u to, a da jednako golica sve. Nekako mi se čini da priču o podrijetlu, barem onom vlastitom, malo ko može propustiti kroz prste i ne zadržati se barem na kratku. Slažem se, doduše to mlađe generacije manje zanima. Znači, još, ali odrašće i oni. Tako je. Mlađe generacije poput vas ne zanima, ali za jedan desetak godina će i vas to početi zanimati. Sigurno, hvala vam. Da, mene već zanima. Ali dobro, da, s obzirom da je vaše prezime prilično često u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Četvrto u Hrvatskoj, četvrto je. Nisam znala točan podatak da je četvrto, ali znam da... Oko 12.000 ima nositelja prezimena Marić u Republici Hrvatskoj. U brojnim krajevima zapravo nema kraja u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini gdje nema Marića. Točno. Negdje ih zovu Marići, negdje su Marići. Marići. Da, naglasi su različiti, ali jeste li došli do nekih spoznaja o svezi svih tih Marića? Sveza ne postoji. Akademik Vekarić će nešto više reći o tim patronimicima i matronimicima, odnosno o vremenu nastajanja prezimena. Međutim, što se tiče Marića mojih, a to je ova jugoistočni dio Hercegovine, odnosno Dubrovačkog zaleđa, svi potječu iz baš toga područja koje sam ja obrađivao u Popovu polju. Mjesto se zove Velja Međa. Znači, zanimljivo je da je taj dio Dubrovačkog zaleđa bio jedan veliki rasadnik, rekao bih, jedna velika košnica odakle su se ljudi raseljavali na razne strane. Zbog geografske situiranosti i položaja, znači najveći dio stanovništva toga je danas u Dubrovniku, odnosno njihovi preci su došli u Dubrovnik, pa evo između ostalih htio bih spomenuti jednog od najvećih hrvatskih znanstvenika, Ruđera Josipa Boškovića, koji je upravo iz tih krajeva, čiji je otac kao mladić došao u Dubrovnik i kojega je životni put nosio, tako dalje. Tako da je veliki dio, akademik Vekarić se više bavi dubrovačkim dijelom, dubrovačkim stanovništvom. On može reći... Sad će on nama malo to, akademiče, molim vas, budite ljubazni pa nam malo samo pooštrite ove. Pa Mara je, Marija, zapravo najčešće žensko ime u Hrvatskoj, a pogotovo u prošlosti. Tako da je ime, prezime koje je nastalo po tom imenu nastajalo na raznim mjestima i ti rodovi, svi Marići, nisu međusobno povezani. Tako da... Kad to inače, tako objasnite, onda je vrlo logično zašto bi imali veze. Prezime koje je nastalo po ženskom imenu, što je znatno rijeđi slučaj,
puno više prezimena je nastalo po muškarcima. Tu je riječ o onim životnim situacijama gdje bi rano ostala udovica sa djecom i onda bi se kroz njezino ime počelo identificirati kuća i tako su nastajala ta prezimena. Kad nije bilo glave kuće, onda je postajala ta glava. Marić, Katić i tako koja nose po ženskom imenu. Da. Jedna Mara je rodočelnica. Da. Kod vas, u vašem slučaju, Vekarića, vi ste rođeni Splićanin. Ne, ja sam Pelješčanin. Pelješčanin, Orebić. A rođeni ste u Splitu samo, ili? Samo sam rođen u Splitu, da. Dobro. To opet nešto drugo znači. Vekarić znači, dolazi od Vekaro. To je zapravo mletački, talijanski mesar. Aha. Vekaro, Vekaro. Zapravo prodavač prčevine. To je korijen same riječi. Dakle, ima ih... To je prezime po zanimanju, recimo. Prema zanimanju. Da, dakle, iako da, osim... tradicionalno moj rod potiče dakle, s Pelješca i zapravo jednog malog sela pokraj Orebića, pod Obuća, gdje su zapravo tradicionalno ribari i vinogradari. Znate li što god o Matkovićima? A Matkovići su sličan slučaj kao i Marići, samo što je u pitanju muško ime. Matko, dakle, Matko također ima dosta Matkovića biti, na raznim stranama koji su dobili prezime neovisno jedni od drugim. Da, to je točno. To smo isto ustanovili kroz život. Kroz ovo nešto malo godina. Da, da. Iza. Tek ćete. Ja još to ću još se doznati, jel da? Da, tako ste i vi. A tek kad uđete u to, onda ćete vidjeti što vas očekuje. Jesu li vas malo čudno gledali kad, znajući da ste menadžer u pomorstvu, počeli kopati po tim prezimenima? Ovako, nisu jer nekakva struka ne određuje vaš hobi. Međutim, što se tiče samoga našega studija, doktorskog studija povijest stanovništva, to je jedan interdisciplinarni studij koji ima široki krug. Znači, nisu samo povjesničari upisali taj studij. Tu su ekonomisti, medicinari čak. Znači, imate razno razne. Evo sad na ovoj posljednjoj generaciji imamo čak tri liječnika kao kandidata. Znači, svak tu povijesnu demografiju gleda sa svoje strane. Povijest je svugdje, a i stanovništvo je svugdje. I u medicini, i u ekonomiji, i u bilo kojoj drugoj nekakvoj znanosti. Tako da to što sam ja završio pomorstvo i okrenuo ovo, nije ništa neobično. Uistinu, kažem vam, naš je studij dosta disciplinaran, dosta je širok i otvoren, tako da svi mi se negdje pronađemo. Ali evo jedna poveznica. Akademik Vekarić će nešto više o tome govoriti. Znači, iz toga studija je, rekao bih, iznikao ili nikao novi preddiplomski studij na Sveučilištu u Dubrovniku, gdje ja sad igrom slučaja predajem povijest pomorstva. Tako da je to... A danas je bila i smotra sveučilišta na kojoj ste vi predstavili svoj studij. Je li tako? I kako je bilo, kako je prošlo? Kako ste zapaženi? Je... Što kažu? Reakcije ne znamo. Ali mi smo došli sa svjedocima, dakle, tu su bila uz Marinka Marića, Ivana Lazarević čiju knjigu također ovdje možete vidjeti, Rinu Kralj Basar čiju također knjigu ovdje možete vidjeti, koje su uspješno završile taj studij i čije su disertacije kasnije i objavljene u ovim knjigama. Tako da smo došli sa rezultatima tog studija. Neospornim rezultatima, ukoričenim i zapravo sjajnog dizajna, ako smijem reći. Tako je. A ja bih na to dodao još nešto. Nije rezultat samo u knjigama. Rina Kralj Brasar, čiju knjigu vidite ovdje na stolu. Djeca milosrđa, jel? Je taj studij upisala kad je zapravo bila za Hrvatsku izgubljena, kad je živjela u Japanu sa svojim mužem Kanađaninom i zahvaljujući tom studiju vratila se u Dubrovnik zajedno sa mužem Kanađaninom, također sveučilišnim profesorom koji također sad živi u Dubrovniku i troje djece. Ovo je jedna potpuno oprečna priča onima koje svakodnevno slušamo. Tako je. Znači, može se i ljude vratiti i ne samo vratiti, nego privući i kvalitetne strance da dođu u Hrvatsku. Ivana Lazarević i Irena Ipšić, koje su također treća knjiga koju ovdje vidite, također koje su završile taj studij. Ivana Lazarević se također zaposlila i radi u Hrvatskoj akademiji danas, Irena Ipšić, koja će također vjerojatno ubrzo se pridružiti toj istoj ekipi. I postoji li tajna kako ste vi zapravo privukli takve sjajne ljude oko sebe? Mislim, to su sve redom, evo, tri dame, vrlo vrijedne, gospodin koji je s nama ovdje u studiju, to su vrlo vrijedni, pametni, mladi ljudi koji mogu puno dati ovoj zemlji.
I zato ja evo pitam, postoji li recept? Ajmo ga podijeliti sa svima. Mislim da su privučeni s jedne strane dobrim programom i sa doista kvalitetnim profesorima koji su taj program izvodili. Doista mogu reći da je u Dubrovnik došla prva liga. Mm-hmm. Tu je bilo nekoliko profesora iz Zagreba. Možemo li neke imenovati? Pa recimo od akademkinje Alice Verhemer-Baletić, profesora dr. Anđelka Akrapa sa ekonomskog fakulteta, Jakova Gela s ekonomskog fakulteta, zatim sa filozofskog fakulteta, Božena Vranješ-Šoljan, Neven Budak. Doista se nastojalo da i sad... Da, dobro, nekog ćemo zaboraviti, da. Pa da ne bismo napravili... Iz instituta za etnologiju, Ljiljana Marks, Jasna Čapor. Ali u tome je tajna u osnovi, da je, zapravo tako je, Miroslav radite s prvom ligom i onda stvarate novu prvu ligu i tako zapravo je, samo najbolje odabirite od svih. To je jedan razlog uspjeha tog studija. A drugi, što je taj studij imao vrlo izrazit istraživački link, dakle, svi su odmah bačeni u vatru i radili su, tako da je čak prva generacija, kojoj pripada Marinko Marić, je napravila nešto neobično, a to je zapravo jedan kolektivni doktorat. Znači, jedno istraživanje koje je također rezultiralo knjigom Početak demografske tranzicije u Hrvatskoj, koja je također izišla u izdanju Hrvatske akademije, u kojem su sudjelovali svi doktoranti. Mm-hmm. Stvorila se jedna jako dobra, znači, i poticajna atmosfera. I vrhunski stručnjaci. I posebna pažnja se pridaje mentorstvu. Mm-hmm. Mentorstvo je ključ dobrog studija. Tako da, puno toga, tako ključ da, u životu je dobro mentorstvo. Tako da studenti nisu sami, nego i zapravo svi profesori asistiraju. Rekao bih da je uspostavljen jedan sustav na tom studiju koji bih ja nazvao svi su zvijezde. I studenti su zvijezde i profesori su zvijezde. I profesori jako dobro su dužni svu svoju energiju uložiti da pomognu studentima da ostvare cilj zbog koji su to i upisali. S druge strane, posebnu pažnju treba pridavati svim profesorima, uvažavati ih. Tako da se poticajna atmosfera nije stvorila samo među studentima, nego i u profesorskom timu. Da. Zajedno sa studentima. Evo ovako imamo ovu mentorsku percepciju stvarnosti, a sad da čujemo kako je to s ove druge strane. Biste li se složili sa svime? Apsolutno se slažem sa svime. I rekao bih čak i naglasio tu naše zajedništvo, te naše poticaje. Uz tu čast, znači, što smo dobili prvu ligu, kako je akademik Vekarić rekao, iz Hrvatske, a i iz inozemstva, od najboljih profesora, i mi smo kompaktna ekipa. Znači, mi se međusobno nismo poznavali. Mi imamo kolega iz Zagreba nekoliko, iz Osijeka nekoliko. Znači, rekao bih, iz cijele Hrvatske smo mi kandidati koji smo se tako nekako uklopili. Znači, nas je to mala zajednica. Svi smo bili ne samo kolege, nego i prijatelji. Svaka kava, svako druženje je bila potica jedno drugome, pomagao je. Neko se bolje snalazi u informatici, neko se bolje snalazi s latinskim jezikom. Tako da smo bili, nadopunjavali smo se, znači bili smo jedna ekipa i evo uistinu to je ljepota toga studiranja, druženja i zajedništva, tako da smo mi postali i prijatelji i kolege. Evo, život nas je uistinu, život i to školovanje nas je ujedinilo i stvorilo jednu krasnu mladu ekipu. Nadam se koja će nam još puno toga lijepoga dati. Evo, nadam se. Da, sigurna sam da imate li već što god u planu. Radili se na kakvim novim projektima? Pa ovako, da vam budem iskren, znači, ta knjiga je izišla prije nekoliko mjeseci i još se odmaram od nje. Znači, to je jedan dugotrajan proces. Napisao sam tu u prvoj rečenici, puno teških, ali lijepih godina mi je odnio rad na ovaj knjizi. Znači, sada sam u fazi da još se malo odmaram od toga istraživanja. Došle su neke druge obveze, počele su obveze na sveučilištu u Dubrovniku, gdje sam postao vanjski suradnik, tako da sam se sad više fokusirao na taj dio i to je nastavak ovoga svega. Znači, da ono što sam ja naučio od ovih krasnih ljudi i vrhunskih profesora, da ja prenesem nekim mlađim generacijama. Da, akademiče, iza vas je isto više od 20 knjiga, već brojni znanstveni radovi, rasprave. Pišete li i vi još uvijek? Ili se više bavite studentima, jer vam to jako dobro ide? Znate, moj brat od mog djeda,
po kojem sam ja vjerojatno povukao te neke spisateljske niti, recimo tako. Kad je imao 96 godina, su ga uhvatili kako čita knjigu, pa su vidjeli da knjiga stoji naopako. Tako ću vjerojatno i ja, kada pristarim, opet pisat, vjerojatno možda nešto nakrivo i ovo, ali to je jednostavno... Ali naopako je možda i zanimljivije, ne znamo mi zašto je on to držao naopako. Da. Ima on svoje razloge. To je vjerojatno, to je nešto što vam onda uđe u krvi zapravo... Da, teško inficirani organizam, teško osloboditi. Kao droga. Da, kao virus, ajmo bit ćemo nježniji. Da. Kao virus, jer je zaista jako lijepo čitati sve ono što ste napravili i olakšali ste nam na neki način da se mi ne moramo baviti svojim obiteljskim stablima i podrijetlom. Ako ovako nastavi ova sjajna generacija iz Dubrovnika, onda ćemo mi uskoro imati sve ko na dlanu. Evo, radimo na tom. Krenuli smo s početka Hrvatske. Da. S početka smo krenuli. Imate tek 25 godina. Tako je. Mladi ste. Tako je. Još je pred vama puno toga. Ja vam želim, gospodo, jedno uspješno predstavljanje Zagrebačko večeras. Želim vam sjajno druženje nakon toga. Želim vam još puno, puno uspjeha u vašem radu. Hvala vam lijepa na pozivu. Hvala vam lijepa. Mi ćemo se oprostiti za danas jer vas ja ostavljam u dobrom društvu ekipe iz emisije. Isti smo danas i s vama udruga jedni za druge. Vidimo se sutra. Doviđenja. Baš kako su javili sinoć na vijestima, sunce i jutro si izgubilo sjaj. Stvarno bliži nam se kraj, moram priznat, čudan osjećaj. Kažu, jučer iznenada su se otvorila vrata nepoznate dimenzije, negdje pored Marsa. Iz njih je izletija ogroman asteroid i sad juri prema zemlji, kažu, nema nam spasa. Neki govore, to smo prizvali sami. Neki tvrde, to je Božja kazna. Ja se pitan koliko astronomski mala je mogla biti ta šansa. Al opet dobro da je danas na radni dan, a ja ću ostati doma uz hit dana. Apokalipsa sa vašeg balkona, rezolucija perfektna, kristalan sound, surround all around when it hits the ground. Saboru jutros isti debiliza, čije stari bija ustaša, čiji partiza. A obzirom da je danas kataklizma, uputili su notu da nas priko reda prime u Europu. A ja još uvijek ne vjerujem 100% u sve to. Možda je neki reality show, neko pomicanje granica, iluzije iz bilje, neko medijsko izdrkavanje na temu iz Biblije, neko Orson Welles ranje, kao ona invazija s Marsa. Možda je sve izražirana farsa, ali di je tu baza? Neko ima bolestan smisao za humor, nek dobije tumor. Ako je stvarno istina, onda znam, iza svega su sigurno masoni, židovi, Bin Laden. I baš me briga, imam savršenu kompilaciju za kraj koje je složio Mladen. A vijest iz Londona, neki tip na kladionici dobija masu miliona. A 5 funti je stavio na smak svita, baš na današnji dan čist goditak. Al sigurno je pomislija, oh shit, imam samo jedan dan za sve potrošit. Al čekaj, kako će mu uopće moći isplatiti šta poslije smaka svita, neće radit ništa, ne znam.
ekipa treća se pojavit oko pet otprilike. Izadit ću bocu za posebne prilike. Lipo se crcni tu bit najmanji strah. Iz praha smo nastali, postaćemo prah. Razniće nas svugdje neki vitar ludi. Di god mu se svidi, o nama će pričat kaj mi o Atlantidi. A možda i neće, ma jebo nas, nemamo sreće. Du, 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 nema nam pomoći. Du, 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 du. I za kraj neobična vijest o asteroidu Tuttenblock, koji bi prema proračunima znanstvenika već sutra trebao u izravnoj koliziji s našim planetom izazvati smak svijeta, nije dočekana s osobitim uzbuđenjem domaće javnosti. Našu ekipu na terenu zanimalo je što bi naši građani učinili u slučaju da je vijest zbilja istinita. Pa pogledajmo. A što bi napravila sutra da je smak svijeta? Ma neće se to desiti, ja vas garantiram. Sve lipe ženske kad bi mogla bi opaliti. Vozi ljubav s njima. Jeli bi. Smija bi se. Volite. Ola bi dragi ljude i popla bocu šampanjca. Radila svoj posao, pa dok ne durdur. O, ja bi taj dan iskoristila samo za sebe. Guštala bi, uzela bi sve što mogu, da je sve otvoreno. Nema seksa, samo bi živala i guštala. Ja bi našao jednu dobru mladu curu i s njom bi proveo dok ne bi taj. O, ti Boga ima, tu je 12 sati, koliko ima. A sekunda. Promijenio upravu čitave države. Okupio bi ekipu, okupio bi grad. Nek se časte ovim delicijama i nek vode ljubav do besvijesti taj zadnji dan. Ja sam se već spremio, kao što vidite. Za mene je igra jedna velika sreća. Nešto što ja odvajam svoje vrijeme da bi u nečeme uživao, a ne ide na uštrb svih ostalih aktivnosti koje radim. Uzbuđenje. Relaksacija. Igra je jedna od aktivnosti koja je imanentna čovjeku, svakom čovjeku, pa i meni. Pa igra je za mene zabava. Pa čista zabava. Čista zabava. Čovjek se igra od djetinjstva, igra se dok je živ. Ja često igram.
Dobar dan. Ja sam Sanja Marojević, klinička psihologinja i predsjednica sam udruge Jedni za druge. S vama smo se družili u srpnju i drago nam je da ponovno imamo priliku družiti se s vama. Tako vam možemo najaviti sve što nas očekuje u nadolazeće vrijeme, a možemo vas i obavijestiti što je to novo u našoj udruzi. Ispred nas je naime mjesec borbe protiv ovisnosti, a malo kasnije bit će vam jasno zbog čega nam je to toliko važno. Sa nama je danas magistra psihologije Ileana Pen, bila je naša gošća i zadnji put. Ileana je volonterka u našoj udruzi i vodi psihoedukativne iskustvene radionice. A sa nama je i Josipa Rožići, koja je inače doktor veterine. Josipa je među mlađim volonterima po stažu, ali ništa manje motivirana i vrlo ozbiljno onako grize za sve naše aktivnosti. Pa dobrodošle. Hvala. Udruga Jedni za druge bavi se psihosocijalnom podrškom, a ja ću zamoliti Ileanu da vas ipak malo više podsjeti na to što mi to radimo i od kada udruga postoji. Pa evo, kako je Sanja rekla, psihosocijalna podrška za ljude, znači korisnike sa različitim poteškoćama i to primarno kroz aktivnost terapije jahanjem. A udruga djeluje u tom cilju od 2008. godine. Osim ove navedene terapije jahanje, naravno nudimo i mnoge druge aktivnosti o kojima će kasnije biti riječ. Možeš li nam reći o kojim korisnicima je zapravo riječ? Udruga ima više ciljanih skupina. Koje su to ciljane skupine? Naše primarne skupine su, znači, djeca sa teškoćama u razvoju, zatim osobe sa invaliditetom i bivši ovisnici, znači, koji su uspostavili primarnu apstinenciju. Od djece sa poteškoćama u razvoju naši korisnici, znači, imamo djecu sa Downovim sindromom, sa poremećajem pažnje, hiperaktivnosti, sa cerebralnom paralizom, multiplom sklerozom, sa različitim motoričkim smetnjama, uzrokovanim traumama, različite etiologije, sa, znači, poremećajem iz autističnog spektra, različitim govornim poteškoćama, poteškoćama s vidom, znači sa umjerenim i lakim intelektualnim poteškoćama. Zaista različiti raspon. Baš puno, da, veliki raspon. Osim djece sa teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom, naše korisnike čine i bivši ovisnici. To su ovisnici o alkoholu, o drogama i kocki, koji su kroz liječenje uspostavili svoju primarnu apstinenciju. Kroz njihov neposredan kontakt i zapravo jednom interakcijom među te dvije skupine mi želimo pružiti tu podršku koju smo već spomenuli i moramo napomenuti da naš program za djecu predstavlja rehabilitacijski proces, dok bivši ovisnici sudjelovanjem u pomagačkim aktivnostima zapravo sudjeluju u programu svoje resocijalizacije, gdje oni zapravo pokazuju da su spremni ponovno preuzeti odgovornost, da mogu ispunjavati svoje obaveze i zapravo da na neki način skinu sa sebe stigmu koja je na njima. Da, dakle, i udruga nosi ime Jedni za druge, a i sve te aktivnosti nekako podsjećaju da jedni činimo nešto za druge i taj spoj čini mi se da je i nekako nešto što je inovativno u svim ovim sadržajima koji se nude danas. Pa da, zapravo smo u tim aktivnostima ovisni jedni o drugima. One se ne mogu provesti bez međusobne. Ali to je zdrava ovisnost. To bude zdrava, da, da to nećemo dobra liječiti. Da, tu nećemo. Ok. Josipa, rekli smo ti si mlađi volonter po stažu, ali vrlo ozbiljan. Jel? Kako si uopće došla do ideje da bi volontirala i kako si se odlučila baš za našu udrugu? Pa u jednom trenutku ja sam postavila sebi pitanje što ja mogu učiniti dobro za nekog drugog. Jer je bilo puno ljudi koji su nešto dobro učinili i za mene. I naravno, prvo što sam napravila je da sam otišla na internet i pokušala potražiti koje su opcije. Tako sam i naišla na stranice udruge koja ima sama po sebi vrlo, jedno ime. Simbolično ime, tako je. Znači, jedni za druge. I pročitala sam što, znači, koji program udruga nudi, kroz koji program se, o kojem programu se radi,
koji su korisnici tog programa i što se traži od volontera koji bi se prijavili. I onako sam pomislila pa to bi moglo biti za mene i tako sam se onda javila i pitala koji su daljnji koraci da bi mogla pristupiti udruzi i biti volonter udruge. Tvoj studij veterine ima nekakve veze možda i s time što mi imamo konje? Pa ima, da, doprinio je isto tome zato jer su naravno konji jedne od životinja koje su vrijedne divljenja i kojima sam se bavila na konju, pa na faksu, pa zašto onda ne nastaviti i dalje se baviti? Nama je drago da si došla. Mi kad smo vidjeli da imamo ovako visoke volontere, odmah nam je pao kamen sa srca, lakše će neko pratiti djecu uz konje, a kasnije ćete imati prilike i vidjeti kako to izgleda dok mi pratimo. U kojim aktivnostima ti sudjeluješ, Josipa? Pa ja kao volonter znači sudjelujem u aktivnostima pripreme konja za samu terapiju. Dakle, kad dođemo tamo, dodijeli se svakome zadaci od nas volontera. Naravno, uvijek se radi u superviziju starijih i iskusnijih volontera i pratitelja. Znači, priprema obuhvaća čišćenje timarenja konja, stavljanje posjedlice. Znači, konj se priprema da bi dijete moglo jahati na njemu. Zatim slijedi sama terapija koja je najbolji dio u principu jer se tad družimo sa djecom. Družimo se sa roditeljima, pomažemo djeci da se smjeste na konja, hodamo uz njih tijekom terapije, pomažemo ih da siđu sa konja, razgovaramo s njima. Tako i na kraju onda i slijedi spremanje konja natrag u boks. Znači ti sudjeluješ u terapiji jahanjem. U terapiji jahanjem. No, imamo mi i drugih aktivnosti, jel? Ilana, možeš li rezimirati što sve udruga nudi? Evo, Josipa nam je zaista lijepo opisala ovu našu primarnu aktivnost. Samo bih napomenula da terapiju jahanjem zaista se trudimo odvijati kontinuirano u različitim vremenskim uvjetima. Ona se održava vikendom i to na prostoru Jockey kluba Hrvatske s kojim surađujemo i ovim prilikom bi se zahvalila na toj suradnji jer koristimo zaista prekrasan prostor i njihove konje i tako. Osim terapije jahanjem, tu su i psihoedukativne iskustvene radionice, kreativne radionice i program prirodne integracije. Kreativne radionice se održavaju primarno... Mislim da se mogu sada vidjeti fotografije, ovo je terapija jahanjem, jel? Tako, evo tu se vidi kako volonteri hodaju i vježbaju sa djetetom na konju. Imamo dva pratitelja, vodiča konja. Vodič konja je primarno usmjeren na konja da sve prođe u redu sa konjem, a pratitelj na djecu. Dakle, osim spomenula sam kreativne radionice koje se odvijaju pod supervizijom Kristine Gogić, naše volonterke i radne terapeutkinje, koja u suradnji sa nekim od ovisnika koji za to imaju smisla i interesa organizira neku likovnu aktivnost za djecu. Psihoedukativne iskustvene radionice se odvijaju jednom mjesečno. Na njima se prorađuju različite relevantne ili interesantne psihološke teme poput jačanja samopoštovanja ili upravljanja svojim emocionalnim stanjima. One su namijenjene odraslim korisnicima i također se organiziraju u suradnji sa njima. A program prirodne integracije je zapravo jednostavno rečeno druženje uz kavu i brbljanje ili odlazak u kino ili na neku drugu kulturnu ili sportsku manifestaciju. Pokušavamo zapravo pokazati našim korisnicima da postoje zdravi oblici druženja u kojima nema mjesta psihoaktivnim tvarima i da se možemo nasmijati i bez toga. I to idu svi skupa. Naravno, i volonteri, tako svi članovi, roditelji, nekad i djeca idu u kazalište u pratnji naših bivših ovisnika. Zaista svi skupa smo jedno društvance. Trudimo se da zapravo ojačamo tu neku zdravu društvenu mrežu. Sada na fotografijama smo imali priliku vidjeti još jedno druženje na utakmici, na šalati, ali o tome ćemo malo kasnije jer je u pitanju bila jedna humanitarna akcija malo nogometnog kluba Dinamo, ali evo budeš nam to malo kasnije objasnila. Ja bih se još nadovezala na ove aktivnosti o kojima si ti pričala, da udruga naime u partnerstvu sa Centrom Sirius nudi i program profesionalne podrške i podrške u akademskom napredovanju. Naime, znamo da je u programu resocijalizacije bivših ovisnika izuzetno važno njihovo doškolovanje, a da je vrhunac stvarno resocijalizacije mogućnost da nekoga i zaposlimo. I sad se moramo malo hvaliti. Mi smo naime 1.10. ove godine, dakle nedavno, zaposlili smo jednog našeg korisnika, to je iz naše ciljane skupine bivšeg ovisnika, preko projekta javnih radova sa Zavoda za zapošljavanje. I eto, on je sad naš zaposlenik na sljedećih 6 mjeseci.
I to je stvarno sjajno. Sjajno je za njega i za njegovu. Ali i za nas. I za nas. Manje tako ovaj, jedan veliki teret organizacijske odgovornosti je, sad i je, pomaže je. Nam tome. Mi imamo stvarno puno aktivnosti i sve ovo što si ispričala, vjerujem da svi čujete kako pokušavamo naše korisnike obuhvatiti sa različitih strana i sa različitih životnih aspekata, od druženja, od edukacije, ulaganja u njih u smislu nošenja sa emocijama i onda nekako i upravljanjem svojim životom na kvalitetniji način nego što je to bilo do sada. No, ono što smo na samom početku rekli, ispred nas je mjesec borbe protiv ovisnosti. Sada kada si nam Ileana rekla ko su sve naše ciljene skupine, jasno je zašto je nama to toliko bitno. Dakle, na razini Hrvatske se tijekom mjeseca borbe protiv ovisnosti, a to je od 15.11. do 15.12. to obilježava različitim sadržajima. Pa evo, molim te Ileana, reci kako će to udruga jedne za druge obilježiti ove godine? Pa mi ove godine to sedmi put obilježavamo, već tradicionalno u Klinici za psihijatriju Vrapče pod nazivom Konjem protiv horsa i promila, što je kovanica jednog našeg korisnika bila. I održat će se znači jedan program 4. prosinca u 19 sati, znači u Klinici za psihijatriju Vrapče u edukacijskom centru. Osim tog zbivanja, mi smo odlučili ove godine organizirati u suradnji sa Centrom za kulturu Trešnjevka i jednu izložbu, čije otvorenje će biti 8. prosinca također u 19 sati. I izložba će biti pod nazivom Hold My Hand, a obuhvaćat će prikaz radova naših korisnika, kako odraslih, tako i djece, znači crteže, fotografije, keramičke radove, nešto što je bilo stvarano i na tim našim radionicama koje sam spomenula, nešto u njihovoj vlastitoj izvedbi. Mm-hmm. Josipa je isto spremna, nadam se, jer je rekla da je spremna za promotivne aktivnosti koje se vežu uz udrugu. Da. Dobro, ali otkud taj naziv Hold My Hand? Zašto se izložba baš zove Hold My Hand? Znači, Hold My Hand ili prihvati moju ruku je nekakva naša misao vodilja kroz cijelu ovu tekuću godinu, ali ne samo kroz ovu godinu, nego je i bila i bit će u budućnosti. Znači, primi me i povedi me u nekom pravom smjeru. Ja sam isto vrijedna osoba, vrijedim, treba mi pomoć. I lakše je kad se s nekim držiš za ruke i prolaziš kroz život na taj način. To smo tako osmislili i zato smo tako nazvali. Vjerujem da ste imali priliku i iz ovih fotografija terapije jahanjem vidjeti kako to izgleda i tako da je nekakva simbolika i tu ta podrška. Da, i ruka, da, naravno, ruka, dodir. U ruci. Neposredno. I tu je isto jedna velika vrijednost tog neposrednog kontakta naše dvije ciljane skupine. Dakle, to će biti 8.12. Centar za kulturu Trešnjevka, izložba Hold My Hand u 19 sati. Konjem protiv horsa i promila. Znači, rekla sam 4. prosinca, 19 sati, Klinika za psihijatriju Vrapče. Znači, osmislili smo da počinje sa jednim stručnim predavanjem docentice Valentine Krenđelić o tome koji su različiti doprinosi različitih programa u procesu resocijalizacije. Uz to mi ćemo različitim video spotovima, insertima, znači pokušati dočarati kako to izgleda kad se mi družimo, šta smo postigli, što namjeravamo postići i kako se naši korisnici pri tom osjećaju. Tako da nadamo se da ćete to imati prilike vidjeti. Uz to ćemo podijeliti zahvalnice članovima koji su se posebno istaknuli kroz tekuću godinu. A sve ćemo završiti jednim zabavnim programom koji će nam omogućiti mandolinski sastav sloga i poslije toga jedno neformalno druženje. Sjajno. Sjajno je primamljivo. Ti si spomenula da će ove godine na tom našem zbivanju biti dosta videomaterijala, pa bih ja ovom prilikom premijerno najavila i bila bih zahvalna evo kad bi režija pustila. Naime, udruga je velikim trudom koji je trajao godinu dana uspjela snimiti promotivni spot, vlastiti promotivni spot i ovom prilikom se zahvaljujemo svima onima prijateljima i poznanicima koji su nam omogućili da do toga zaista i dođe. Dakle, promotivni spot nekako je nastao pod nazivom Šira slika, a bit će vam jasno zbog čega, pa evo molim vas da vidimo naš promotivni spot. Poruka koju smo željeli poslati tim promotivnim spotom je upravo tako, šira slika. Nemojte gledati usko,
gledajte na život šire, jer tada će biti prilike vjerojatno da i pomognemo bolje jedni drugima. Ma evo, dok čekamo da spot bude prikazan, samo bih još zahvalila i glavnim akterima tog spota. To su svakako Magi, Beti i Mini. Oni koji evo, sad znaju... ćemo vidjeti. Sad ćemo ih vidjeti, pa ćemo pričekati naše glumce. Na terapiju jahanjem u udrugu Jedni za druge dolaze djeca s teškoćama u razvoju, osobe s invaliditetom i bivši ovisnici. Ritmički pokreti konja slični su pokretima ljudskog hoda. Jahanjem se razvije ravnoteža i osjećaj za simetriju. Jačaju se mišići. Konji vide gotovo 360 stupnjeva oko sebe. Bitna je šira slika. Razvijajmo svijest jedni o drugima, jedni za druge. Dakle, evo ga. Bitna, evo prvi put da smo, bitna je šira vidjeli. Slika. Da, mene veseli da to mi ovako prvi put imamo priliku vidjeti. Nadam se da ste svi vidjeli emociju, ne samo širu sliku, nego i snažnu emotivnu sliku. Josipa, kako se ti osjećaš u udruzi? Možda da malo i prokomentiraš ovaj naš spot. Da li ti to osjećaš? Što osjećaš? Što te nosi? Što dobivaš ti? Pa nešto što neću vjerojatno tako skoro zaboraviti je bilo nakon što smo prvi put došla u udrugu i što sam se upoznala sa korisnicima i konjima i volonterima. I to je bilo onak, o Bože, pa ovo je jedna velika obitelj. I stvarno jedna velika obitelj koja se sastaje svaki vikend, gdje svi znači radimo na tome da razgovaramo jedni s drugima, da pomažemo djeci u terapiji jahanjem, da smo podrška jedni drugima, da ohrabrujemo jedni druge, pazimo jedni druge, a sve to je nekako prošarano samo pozitivnom energijom. Što je stvarno divan osjećaj kad dođeš tamo, odradiš tu terapiju i vratiš se doma puni baterija. Mislim, meni je to... Lijepo. Ali Ileana se krenula zahvaljivati prije nego što je spot krenula. Mislim, nadovezala bi se na Josipu, naravno, nakon cijelog tjedna. Onda boraviš u toj prekrasnoj prirodi i družiš se sa konjima. I to je zapravo sam htjela zahvaliti Magi, Beti i Mini. Mi svi u udruzi imamo neke svoje miljenike. Onda zapravo kao volonteri, kao korisnici nekog konja kojeg si odaberemo. Tako da neću posebno naglašavati onog kojeg bi ja pozdravila, ali... Moramo mi biti zahvalni. Moramo biti zahvalni što nam to omogućuju, što nam pružaju toliko povjerenje i što zapravo se i mi na njih možemo u toj terapiji osloniti. Jer bez njih to ne bi bilo moguće. Kaže se da konji izvrsno reflektiraju, zrcale ljudske emocije i to je ono što mi koristimo i zato to zovemo terapija jahanjem. Ja bih željela još da možda iz režije nam puste fotografije. Mi naime na kraju godine uvijek evaluiramo naš rad i pitamo naše roditelje što misle o našem radu. Pa smo eto tako ove godine i evaluirali i pitali naše roditelje što oni misle o tom uključivanju bivših ovisnika. Pa ako nam možete pustiti, mi smo slikali ono što su oni pisali u te naše evaluacije, ali dok fotografije ne krenu, Ileana, možda da kažeš kako su se izjašnjavali o nama je to kako povratna informacija od svih korisnika strahovito bitna kako bi mogli oblikovati program dalje i kako bi mogli planirati daljnje aktivnosti ili unaprijediti ono što do sada smo radili. Ono što je zaista lijepo čuti je kada su korisnici zadovoljni i što se nama pokazalo prilikom ovih evaluacija. A strahovito nam je zapravo bitno, su nam bitne reakcije roditelja na to što njihovu djecu vode bivši ovisnici. Zato što to povjerenje opet koje sam već spomenula je veliko. Mora biti veliko da ostavite svoje dijete u rukama nekoga ko će ga voditi pri terapiji jahanjem. I zaista su ta iskustva za sada pozitivna. Oni uvijek kažu kako možda i one početne predrasude su se umanjile i kako zapravo oni na kraju više ni ne znaju tko je tko, niti ih je briga. Što kasnije kad pomislite da oni kontaktiraju sa drugim ljudima i zapravo tu priču šire dalje, mi preko njih dobivamo i nove korisnike, znači usmenom predajom i preporukom, da je zapravo to nekakav pravi put destigmatizacije. I to je najbolji put destigmatizacije. Naša udruga koliko broji članova, a vjerujem da toliko članova i toliko korisnika zapravo više nema nekakvu stigmu i da ih ne procjenjuje i ne gleda na njih loše. Vidi se da zaista mogu biti vrijedni članovi u jednoj aktivnosti koja je odgovorna.
Spomenuli smo na početku, gledajući one fotografije terapije jahanjem, vidjeli smo i rekli smo ćemo malo kasnije o nogometnoj utakmici na Šalati. Naime, mi smo svi, jedno 30-ak nas je bilo, prisustvovali 5.9. na Šalati, na nogometnoj utakmici malo nogometnog kluba Dinamo. Dakle, mali Dinamo je za nas pokrenuo jednu humanitarnu akciju. Ileana, što se dogodilo 5.9.? Pa evo, jedno euforično raspoloženje unatoč uvjetima koji su bili takvi da su izubili. Kupovale su se kabanice u zadnji čas, ali i djeca su svejedno bila vesela. I to je, nastavili su mnogi ići i dalje na manifestacije koje održava malo nogometni klub Dinamo. Uh-huh. A to je zapravo bio početak humanitarne akcije koju su oni za nas pokrenuli, u kojima su od svojih navijača, prodaju majica koju su njihovi navijači dizajnirali sa njihovim nekakvim logom, su sakupili za nas sredstva, 11.000 kuna, uh-huh, koja mi sad brižno čuvamo u svojoj kasici i nadamo se jednog dana ih upotrijebiti za ono što su namijenjeni, a to je izgradnja nekog natkrivenog jahališta. Uh-huh. Naime, mi radimo u svim mogućim uvjetima i uživamo i kad je kiša i kad je blato u blatu. Blatni do brade. Ali blato do brade i gumene čizme do bedara. Ali i lijepo nam i dobro nam je, ali moglo bi nam biti i bolje da smo natkriveni. Jer za kožu zna biti svakako. Zna svakako biti, no. Samo da vam kažemo da imamo sakupljenih 11.000 kuna u kasici, ali da vam kažemo da su procjene građevinskih firmi od kojih smo tražili i molili da vide koliko bi to sve skupa koštalo izgradnje jednog takvog natkrivenog prostora, samo 460.000 kuna. Dakle, nama fali još samo malo, ali mi ne odustajemo. Naime, u tu cijenu uključeno je sve što je potrebno za pravi projektni nacrt, sve naknade za tu zemlju, sve moguće dozvole i naravno pravi statički nekakav izračun da se ne bi nešto, ne daj Bože, dogodilo tijekom odvijanja terapije jahanjem. Ali eto, mi zaista nećemo odustati. Za sada malo nogometnom klubu Dinamo puno hvala i mi štedimo i dalje. Na samom kraju ja bih vas još jednom podsjetila da eto, dođete nas podržati 4.12. Klinika za psihijatriju Vrapče, Konjem protiv Horsa i Promila u 19 sati. 8.12. Centar za kulturu Trešnjevka, izložba Hold My Hand. Dakle, to su one aktivnosti koje su ispred nas. Jako je dobra vijest da se broj opijatskih ovisnika u Hrvatskoj smanjio. Dakle, taj trend je u padu. Trenutno se liječi oko 8.000 ovisnika, što je jedan broj koji također ne raste i mislim da to možemo zahvaliti svim institucijama koji se bore protiv ovisnosti, a naravno i civilnim društvima, a vjerujemo da je i ovo jedna mala točkica koja doprinosi tome i naša. Da li biste, evo možda... Osim što naravno pozivamo da nas posjetite na našim manifestacijama, svakako ako se želite dalje interesirati i vidjeti da li biste možda vi bili korisnik ili član udruge, možete više informacija naći na stranicama udruge, znači na www.jednizadruge.hr, gdje možete popratiti onda i Facebook profil udruge, gdje su aktualnije informacije, ili na 098-31-6231. Također možete potražiti. Evo ga. Hvala Ileani na ovim završnim informacijama. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja. I evo, još na kraju, pogledajte još jednom spot. Hvala vam lijepo i doviđenja. Na terapiju jahanjem u udrugu Jedni za druge dolaze djeca s teškoćama u razvoju, osobe s invaliditetom i bivši ovisnici. Ritmički pokreti konja slični su pokretima ljudskog hoda. Jahanjem se razvija ravnoteža i osjećaj za simetriju. Jačaju se mišići. Konji vide gotovo 360 stupnjeva oko sebe. Bitna je šira slika. Razvijajmo svijest jedni o drugima, jedni za druge.